Klimu smo itekako poremetili, sve češće smo žrtve vremenskih ekstrema. Nebo se posljednjih dana sastavilo sa zemljom i dok se potopljena rijeka nakon nezapamćenog nevremena polako vraća svakodnevici, karlovačko je područje poslovično neuralgična točka. Kupom uzvodno u Gorskom kotaru visoki vodostaji stvaraju probleme. Naše su reporterke već spremne za javljanje s najnovijim informacijama o stanju na terenu, no najprije priča Ivane Perić. Od ove stijene dalje se ne može. Ni pješice, ni automobilom. Tek od jutro s traktorom koji je i našu ekipu dovezao u Blaževce. Goransko selo nedaleko od Vrbovskog u kojem živi 30 duša. Od obilnih kiša kupa se izlila, a oni ostali potpuno odsječeni. Drugi put u 14 dana. Pogledaš van, već ti oko kuće sve pod vodom. Praktički ono, u sat vremena nam je sve bilo već i polako u garaži i u podrumu i sve. Matijašeci su prva kuća do kupe. To jutro žele što prije zaboraviti. Podrumi, štale, sve je bilo, vodi, krumpir je na visokom. Već dva tjedna nismo ga ni skidali. Metar visoko na Nismo ga ni skidali jer smo se nadali kad je tako vrijeme da će opet biti. Tako, a još nije bila, ja mislim kad se ja ovdje 40 godina. Ne. Ivan i Meri već 60 godina žive u Kanadi. Željeli su provesti mirnu jesen u svojim Blaževcima. Ja sam već 82 godine star, pa tako nisam vidjela. Znači da je dosta. To je bilo užasno. Yeah. Ali hvala Bogu da je prošlo. Smirilo se je, ali ne potpuno. Dio sela i dalje je pod vodom. Cesta bila je sve pod vodom još uvijek, skroz do ove vikendice. Bila je još puno veća, skroz tamo kako je ova trava, sve bilo pod vodom. On je tobogan u parku je bio skroz, nije bio vidljiv, skroz je bio do vrha pod vodom. Ovakve poplave kakve su se dogodile dva puta za redom u 10 dana vrlo se rijetko događaju, pa se to govori o desetljećima. Dakle, bilo je 66. bilo je 2005. i vidim da ćemo sad morati kroz nove operativne programe, nećemo moći spriječiti da poplava nema, ali kako najbolje zaštititi ove ljude ovdje, o to moramo voditi brigu. Kako ne bi strahovali od svake veće kiše i snage prekrasne, ali čudljive rijeke Kupe. Sve hitne službe, kada Kupa nije u stanju primiti svu vodu, kada se pritoci preljevaju, na raspolaganju su naravno ugroženima. Blanka, mogu li se sada njihovi djelatnici ipak malo opustiti? Naravno da mogu itekako, Branko. Evo, mi smo danas došli oko 15 sati ovdje i do sada nismo vidjeli uopće pripadnike vatrogasne postrojbe. Oni su došli jučer, jutros, podijelili su mještanima, a njih je ovdje 30 vreće s pjeskom. Oni su te vreće stavile uz jasno kuće da ta voda ne prodire u njihove podrume i u njihove kuće i za sad je stanje stabilno. Ono što smo doznali najnovije i aktualno i dobra je vijest da je prije sat i pol vremena ova cesta koja ide prema Blaževcima otvorena za sav promet, tako da se može prometovati bez poteškoća. Danas je kiša padala na mahove, malo jače pa malo slabije i sad malo slabije pada. Međutim, nadamo se da više neće padati onom silinom i ona kiša koja je prouzročila sve te probleme da se više neće ponoviti. Toliko iz mjesta Blaževci.